U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Pozdrav svima, sa mnom su ponovno Luka i Ivan koji će demonstrirati na koji način možemo otežati samo žongliranje, odnosno tehniciranje i na koji način možemo uključiti u stvari ovaj kognitivni dio, odnosno razmišljanje u koji ćemo u budućim vježbama sve više i više uključivati. Znači, obradili smo što se žongliranja tiče, obradili smo na koji način krećemo i na koji način dolazimo do pojedinih segmenata u žongliranju. Međutim, ako želimo otežati igraču i želimo uključiti malo razmišljanje, možemo to napraviti na sljedeći način. Znači, dečki će imati zadatak da svaki put kad udara loptu govori jedno slovo abecede, dakle govorimo o engleskoj abecedi da bude jednostavnije, i moraju reći ime nekog kluba koji počinje na slovo koje su oni prethodno rekli. Ukoliko se ne mogu sjetiti, žongliraju dok se ne sjete. Redovito kad se krene s tom vježbom onda se vidi razlika, makar su ulovili žongliranje desna lijeva bez problema, kad moraju početi razmišljati o nečem drugom ne mogu se sjetiti. Kad maknu žongliranje na stranu onda se vrlo lagano sjete. Evo, pokazat će Ivan, može, ajmo kreni. Znači, sjećamo se žongliranja gore, super. Dinamo, Eibar, Frankfurt, Galatasaray. Dalje, žongliraj dok se ne sjetiš sljedećeg slova. I H smo zaboravili. Hoffenheim. Super, dobro, hvala. Ovo je jedan zanimljiv način na koji možemo igračima u stvari približiti i učiniti samo žongliranje zanimljivije, a ujedno i raditi malo na kognitivnom razvoju, pogotovo ako imamo neke određene zadatke, pa pojedini igrači su u određenim grupama na žongliranju. Na ovaj način možemo to učiniti zanimljivijima i interesantnijima i naravno staviti natjecanje, jer se međusobno natječu ko će doći dalje sa abecedom. Evo, hvala. Super dečki, ajmo, brzinski sad, pospremaj sve. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.